mali Buda. Kaže Thich Nhat Hanh, usredotočeno disanje. Udišući, svjesna sam da udišem. Izdišući, svjesna sam da izdišem. Jednostavno tako. Tako postajem svjesna udisaja kao udisaja i izdisaja kao izdisaja. Udišući, smirujem svoje tijelo. Izdišući, smiješim se. Predana sadašnjem trenutku. Znam da je to čaroban trenutak. Udišući, smirujem svoje tijelo. Izdišući, smijem se. Jesam vas motivirala za duboki udah? Za svjesni udah i izdah. Vidimo se.